Štovano gledateljstvo, eto što je sudbina glumca. I kad ode od nas, kad otputuje iz našeg života, iluzijom koju čini i energijom pravi, on i dalje ostaje s nama. Tako kao što se svakog četvrtka možete i sami uvjeriti, Bepina i dalje moli svog Luigija da je odvede pred oltar. A pred oltarom su oboje. I Karlo Bulić, doktor Luigi već godinama, i Asja Kisić, Bepina odnedavna. Ovih ljetnih dana usred serije otišla je. Vjerujem da je sa doktorom Luigijem pred oltarom pravednijim, ljudskijim, suosjećajnijim nego što je ovaj pred kojim smo ostali mi osuđeni živjeti. Pitanje je samo jesu li oni veći dio sebe ostavili nama ili veći dio nas odnijeli sa sobom. Jer onaj koji život osjeća kao zajedništvo odgovornog moralnog čina mora osjećati tjeskobu koja nas pritišće ovih dana, iz dana u dan sve više, neizvjesnošću i skepsom. Je li nas sadašnjost dovoljno iznenadila ili će nas budućnost tek iznenaditi? A iznenađenja kao upita i intrige je na pretek, pa se može slobodno reći da je vrijeme koje živimo doista dramsko vrijeme. Čekaju se samo pisci, ti kiruzi književnih i medijskih disciplina, da svojim skalpelima rastvore anatomsku građu našeg duha. Bez te operacije svaki korak ka budućnosti mogao bi biti mnogo rizičniji i opasniji i mnogo neizvjesniji. Jedan kojeg je život stvarno iznenadio bio je Sven Last. Po svom osobnom priznanju nikad nije pomišljao da bi mogao biti ratnik, a bio je. Nosio se mnogo uniformi, glumačkih naravno, od austro-ugarskih časnika Krležine ratne dramaturgije do njemačkih i domobranskih iz Drugog svjetskog rata, pa do ove posljednje gardističke Hrvatske vojske, koju je, kaže, prvi put bez iluzionističkog glumačkog samouvjeravanja osjećao kao vlastitu kožu. Šteta što to iskustvo nije imao prilike iznijeti pred kamerom. Jer kamera je zbilježila samo mali dio čudesne energije Svena Laste. Njegove predstave, kultnog ozračja, bit će trajna vrijednost Gavelinog kazališta i kad ono samo, sa posljednjim koji iz tog vrta velikana ode u povijest i sjećanje, bude sjećanje samo. Večeras ćete vidjeti Svena Lastu u Čovjeku od riječi, Banče Kljakovića, u priči iz literature Slavka Kolara, a uskoro ove jeseni i seriju Kontesa Dora, jednu poetsko-dramsku iluminaciju vremena s početka stoljeća, kad su nas oprečno uvriježeno mišljenju i duh i kultura i uđeni odnos znali i tekako reprezentirati. Seriju kao autor potpisuje maestro Zvonimir Berković, a Sven Lasta njegov je dramski narator. Nadam se da glupost po treći put neće stati između Svena Laste i vas, gledateljstva. Hoću reći, vrijeme je da Kontesa Dora u pratnji Svena Laste stigne i u vaš dom. Ako se ipak dogodi da konjuktura tekuće politike, kako se to ima običaj kazati, izmisli i po treći put razlog za neimitiranje Kontese Dore, bit će to znak da i glupost ima svoj klinički dispozij, da je naime metastazirala u viši oblik netrpeljivosti. Tad je na djelu pojava šira i složenija i izvan moje moći utjecaja i odlučivanja. Hvala.